Bog, ja sam Mirela iz Body and Mind centra. Pozivam vas na progresiv certifikacijski seminar namijenjen do edukaciji trenera, kineziologa i fizioterapeuta. Ovaj seminar koncipiran je u 10 modula sa 10 različitih tema kojima ćete dobiti praktična znanja i konkretne alate za unapređenje života vaših klijenata. Iza ovog seminara stoje stručnjaci Body and Minda sa 20-godišnjim iskustvom u radu sa rekreacijom i vrhunskim sportašima. Stoga, kontinuiranim ulaganjem u vlastita znanja i vještine unaprijedit ćete sebe i životi svojih klijenata.